iako sam mislio da nećete doći ovolikom broju zbog korone, ali evo, vjerujem da nema straha, jer nas štiti naš patron srca Isusova. Slavimo danas blagdan Presvetog srca Isusova, zaštitnika naše župe. I to je možda najintenzivniji dan tijekom godine kada obilazite i uređujete svoja ognjišta, posjećujete groblje i rado se vraćate u župnu crkvu. Uz polnoćku, to je najposjećeniji dan u našoj župnoj zajednici. Pozdravljam ovdje prisutne kolege svećenike na čelu sa našim dekanom Ivanom, koji su došli na današnju svetu misu uzdaličati sveto misno slavlje, a na poseban način pozdravljam večerasnog Vladka Osića, ravnatelja Katoličko-školskog centra Sveti Pavao u Zenici, koji će predstaviti današnju svetu misu. Također pozdravljam ovdje predstavnike vlasti sa njihovom pratnjom, na prvom redu gospodina Josipa Jerkovića, do predsjednika iz reda hrvatskog naroda u RS-u i kuma naše crkve od prošle godine za posvetu, gospodina Davora Čordaša, bivšeg ministra za raseljena i briga lica u RS-u, pozdravljam našeg župljanina, gospodina Ivu Mića, pozdravljam našu zastupnicu općinskog vijeća, gospođu Madenku, zatim pozdravljam članove Puda Brodski biseri u narodnim nošnjama koje ste mogli vidjeti u procesiji. Pozdravljam naše pjevače, te orguljaša gospodina Dijemprema iz Slavonskog Broda. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Milost gospodina našeg Isusa Krista, njegovog Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Dragi vjernici, najprije dragi vjernici, ove župe, Novo Selo, ali i svi ostali, čestitam današnji patron srca Isusova. Evo, upravo ovaj patron koji mi danas slavimo ovoj župi je zaštitnik i naše nadbiskupije, jer upravo prvostolnica katedrala Sarajevo je posvećena srcu Isusovu. Osim te glavne crkve u Sarajevu, u našoj nadbiskupiji je posvećeno još 10 crkava, 10 župa koje evo danas slave svoj patron. Nažalost, jedna crkva, odnosno župna zajednica, ne egzistira, to je na istoku Bosne i Hercegovine, to je u gradu Zvorniku, gdje nema crkve i evo na svoj način ne slavi se u liturgijskom prostoru, ali evo, nadamo se da će se ipak ova svetkovina obilježiti i u tom gradu i u toj župi. A mi, evo, ovih ostalih 10 župa, odnosno 9 zajedno sa katedralom, slavimo ovog zaštitnika naše nadbiskupije, ali zaštitnika upravo vaše župe. Ovu svetkovinu je na svoj način evo, donio u našu nadbiskupiju naš prvi vrbosanski nadbiskup dr. Josip Štadler, koji je, evo, kao što vidimo, 10 i više župa posvetio upravo srcu Isusovu, jer je želio našoj nadbiskupiji dati taj jedan zamah i snažnu zaštitu božanskog srca Isusova. Ispovjedam se da se molite za me, Gospodinu Bogu našem.
Svemogući Bože, štujemo srce Tvoga ljubljenoga Sina i slavimo spomen njegove ljubavi prema nama. Daj da iz tog nebeskog vrela crpemo obilne darove milosti. Po Gospodinu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, poslije vijeke, vijekova. Amen. Gospodin vas je ljubio i odabrao vas. Čitanje knjige porođenog zakona. U one dane moje sljedeće narod. Ti si narod posvećen Gospodinu Bogu svom. Tebi je Gospodin Bog tvoj izabrao. Da među svim narodima koji su na zemlji budeš njegov predvani vlastiti naš. Nije vas Gospodin odabrao i prihvatio zato što ste vi bili brojni od svih naroda. Nego zato što vas Gospodin ljubi i drži zaklet u kojem se zapravo vašim kućima. Stoga, oci, stoga vas je Gospodin izveo jakom rukom i oslobodio vas iz kuće ropstva, ispod vlasti faraona, kralja egipatskog. Zato znaj da je Gospodin, Bog tvoj, pravi Bog, Bog vjeran, koji drži svoj savez i milost svoju, iskazuje do tisuću godina. Onima koji ga ljube i drže njegove zapovjedi, a onima koji ga mrze uzvraća izravno njima samima. Uništava bez odgađanja onoga koji ga mrzi. Uzvraća izravno njemu samom. Stoga drži zapovjedi, zakone i uredbe koje ti danas nalažem da ih vršiš. Riječ Gospodnja. Pacijente negdje voda u bolnici
negdje tražio veze sa liječnicima i ja sam dosta toga naučio o tim kardiovaskularnim bolestima. I upravo kada doktor ustanovi dijagnozu o tim oboljenjima, vjerujem da i nekolicina vas ima slična ili ostala oboljenja, mi itekako se trudimo održati ono što nam doktor propiše. Pa onda što ćemo jesti, što nećemo jesti, što ćemo piti, što nećemo piti, koje ćemo tablete piti, koje ćemo režime držati, jer upravo sve to što nam je doktor propisao itekako je važno za naše srce. Pa evo, neka danas ova svetovina nam pomogne da negdje pokušamo pročerpiti te duhovne kanale, da osjetimo tu milost Božju koja se upravo izliva iz toga srca Isusova, da se svi negdje napojimo, nahranimo, da upravo ono što nam je Isus poručio i kaže da je ovu istinu koja je svim ljudima negdje evo prezentna, negdje svi mogu doći do te istine, ali Isus kaže da je sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Nije on to sakrio da mudri i umni ne mogu doći do te istine, nego mudri i umni pod navodnike ovoga svijeta ne žele doći do ove istine. Ako izgubim dušu, a steknem cijeli svijet, ništa mi ne vrijedi jer ću vječno propasti. Mi to jako dobro svi znamo, barem ovako teoretski, ali ponekad znamo da je život isto tako kompliciran, da u životu ponekad zaboravimo na ono što je istinsko vrijedno. Jer upravo srce Isusovo nas posjeća na te istinske vrijednosti, da pored svih ovih materijalnih stvari koje sam nabrojio i zdravlja, koje je kako bitno i materijalno, pa koje je potrebno za naš dostojanstven ljudski život, još više je potrebno ovo duhovno i upravo nam je potreban ovaj duhovni život, da tu ne zakršljamo, da bismo mogli živjeti vječno. I naravno, upravo i ove Isusove riječi koje smo čuli u Evanđelju, dođite k meni svi vi izmoreni i opterećeni, ja ću vas odmoriti, nam upravo negdje padaju kao melem, naravno, jer ponekad u ovom ljudskom životu živeći u ovom svijetu nam se čini da smo itekako umorni, itekako ponekad nemamo snage, pa upravo ove Isusove utješne riječi, kako rekao, su nam negdje lijek duši, odnosno lijek našem srcu. Sada ispovjedimo svoju vjeru u trojedinoga Boga. Vjerujem u jednoga Boga, zajedno s papom našim Franjom, mi smo prema današnjeg uvijeku i toga.
sveokupnim svećenstvom. Uvijem sa sve naše Boga, braće i sestara koji su se vladili sa slučaja i svi koji preminu se u tom smirovanju, vredi ih svjetlo spokojnice. Molimo te, smiluj se svima nama živima, da zagrijedimo biti sudionici vječnog života sa blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli tvoju ljubav, da te hvalimo i slavimo po Isu Hristu, tvome Sinu. Dođi nam je svoje, uvijemo ja tvoja, kako nam je upravo i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i opusti nam druge. Također i u Župnom dvorištu gdje je utorak bila akcija čišćenja i košenja,
koji ste pomagali u organizaciji za proslavu patrona i pripremanje zakuske za sve sudionike nakon svete mise koja će biti u našoj župnoj dvorani, ako ne mognemo svi stati, ima i okolo mjesta, uglavnom i na pomoću koje sve mojte se sekirati. Evo, hvala svima vama koji ste dolazili ovih dana, naše prodnevnice koje su započele utorak, kao pripremu za današnji blagdan. Vjerujem da će svima biti od duhovne koristi i na pomoći. Zahvaljujem i ženama koje su čistile kuću i crkvu, Mariji Blaženki, zahvaljujem i naše Veri i Dani koji su posluživali ovih dana u dvorani goste nakon svete mise, kao i drugima koji su na bilo koji način pomagali u organizaciji. Zahvaljujem na kolačima i darovima koje ste donijeli, prilozima koje ste dali za proslavu, za žutnu crkvu, za groblje, a potpis će biti okačen na oglasnoj ploči ovih dana. Zahvaljujem Bojanu Ključiću iz Broda za donirani kruh i štrudle iz njegove pekare za našu proslavu. Zahvaljujem našoj Ankici Milošević za cvjetni aranžman koji svaki put za potrebe župine slično daruje. Može jedan pljesak. Sestre, zahvaljujem kolegama svećenicima koji su danas došli i bili ovdje s nama u slavlju. S moje lijeve strane časni Antonio Čutura, župnik i upravitelj župe u Bosanskom Brodu i Kolibama. Sa desne strane je gvardijan Franto Tomas na plekanu i naš dekan Fredan Marić koji je, evo, iako je bolestan, znamo i bio da dugo nepokretan, uspio i smogao snage da dođe i njemu zahvaljujem. Na koncu, evo, zahvaljujem i našem pobjedniku, neću puno govoriti, pobjedate ponovo, na upućenim sajim riječima, a na početku, ako se sjećate, kad je govorio o Josipu Stadleru, kako bi to visvojalo imali pred očima, njegov vitra je ovaj prvi vijek ovdje, Josipa Stadlera, prvog nadbiskupa Bosanskog, i njega je darovao naš župljanin, domaći sin, veličasni Božo Odobašić. Evo, zahvaljujem veličasnom Vlatku Rosiću još jednom. Nakon svete mise ste svi pozvani na zakusku. Znam da imate kućni gost, ali se malo istrpite, možete zameziti ovdje, zadržati se, da nismo to sad sve uzalo pripremali. Također, zaigrati kolo, naši brodski biseri. Nadam se, evo, da će povesti na kolo, tu ne znam da li je došlo, da li je to poveo šarki u donju sa sobom, pa da se to odsvira, malo tradicionalno, ako nije, bit će ovo drugo kolo. Evo, tako da će u našoj dvorani nastupiti naš poznati pjevač, Davor Badro, koji je došao, evo, unatoč, evo, ovim prilikama, svaki ima svoje obaveze, tako da se malo i poveselimo i zapjevamo na, evo, radost svih nas. Evo, neću puno duljiti, sve sam kazao, pa sada molim završni blagoslov.